Oj, Hrvatska mati. Evo je sam sigurno. I napravi svoj gdje se vodi kupiti. Da. Idemo sada jasne! Vukovar! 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 Naime, nakon zadnjeg incidenta, kada je nekolicina pripadnika srpske nacionalne manjine, skrivajući se iza boja jednog od beogradskih nogometnih klubova, zastrašila hrvatske učenike, uništavajući hrvatsku imovinu i glasno vrijeđajući sve što je naše hrvatsko, nismo mogli ostati po strani. Stoga, očekujemo od vlasti Republike Hrvatske i javnosti da u buduće u takvim slučajevima bude oštrija i da više ne dopusti poraženima i propalim idejama da imalo ožive.